Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate novo izdanje emisije Sprint Specijal. Kao uvijek emisiju započinjemo s nogometom. Premijer Liga Bosne i Hercegovine je završena, ali u prvoj ligi federacije ostalo je još jedno kolo. Novi premijer ligaš se zna, a to je ekipa Goška iz Gabele. A u drugoj ligi federacije u skupini Jug, Hrvatski nogometni klub Branitelj ostvaraju zadnjih 11 kola 10 pobjeda i jedan neodlučen rezultat. Nakon sjajnih rezultata, trener Viktor Mikulić dobio je otkaz. Nakon njega ostavku je podnio i trener juniora Daniel Karačić, a igrači nisu nastupili u prošlom kolu. O razlozima za otkaz i o lošoj situaciji u klubu razgovarali smo sada već bivšim trenerom Branitelja Viktorom Mikulićem. Jako mi je žao što je prekinut ovaj projekat prvenstveno. Znači, Branitelj je poslije dugo vremena oživio, u klub se vratila duša, kako ja to od prvog dana govorim, animirala se, cijeli klub se animirao, znači omladinski pogon, seniorski pogon, publika je počela dolaziti na stadione, aplauz se čuli poslije dugo vremena, svi u klub su dolazili s osmijehom, što je bio prvobitni zadatak ljetos kad smo razgovarali o mom povratku u Branitelju. Sve je bilo više nego uspješno, nažalost završilo je na ovaj način. Ja još uvijek ne znam prave razloge. Što dalje, ti mladi momci nisu htjeli nastupiti u prošlom kolu, vi ste ih podržali kada nisu im izmirene sve obaveze prema njima, jer to je možda i najveći razlog vašeg otkaza. Pa ovako, ovo zadnjih dana što se dešavalo, znači poslije dugo vremena nekih obećanja, nekih stvari u zraku, momci, pri čemu su momci pokazali izuzetno strpljenje, znači cijelo vrijeme su govorili nije problem ni materijalni ni u novcu. Stvarni problem je bio što su stvarno bili prepušteni sami sebi u svakom segmentu. Tražili su samo da im neko pokaže malo podrške, malo privrženosti. Međutim, to nisu dobivali i onda kako su se i ta novčana dugovanja koja su se očitovala u zarađenim premijama, znači sve je tu čisto zarađeno i zasluženo, oni su jednostavno izgubili strpljenje. Znaju da se primiče kraj polusezone, odnosno sezone, da će mnoge stvari možda ostati nedorečene i jedan dan su donijeli odluku da ne žele više uopće trenirati i da obustavljaju sve aktivnosti. Čem sam ih ja naravno podržao, znači momci su u pravu 100% i rekao sam momci, ja stojim iza vaše odluke, stajaću do kraja, molim vas da budete kao jedan, znači da ne bude nekih podjela jer onda ne mogu stajati, jel? Tako je bilo, 3-4 dana obustavljene su sve aktivnosti, trenažni proces je obustavljen, četvrti dan ja sam pozvan na razgovor i uručen mi otkaz pod obrazloženjem da mi je ekipa otkazala poslušnost, da momci upravljaju sa mnom, što apsolutno nije istina. Znači, ovi momci su mene slušali 110% od prvog do zadnjeg dana. To se vidi po rezultatima. Može se reći da niste doživjeli poraz u 11 kola. Jedino neriješen rezultat bio je u Konjicu protiv Igmana, ekipe koja ulazi u prvu ligu federacije. To dovoljno govori o kvaliteti ove vaše momčadi, jer smo razgovarali prije početka sezone. Rekli ste da ulazite u jedan projekt s mladim igračima, da će vas slušati kao što i jesu, i rezultat se evo vidio. Pa da, upravo to. Znači, taj zimski razgovor, dogovor, kad sam ja postao trener prve momčadi, uopće se nije spominjao rezultat, niti on bio cilj. Znači, tada je seniorska momčad Branitelja ostala na 7 igrača iz jesenjeg dijela prvenstva i prvenstveni cilj bio je okupiti na novo momčad. Jeli. Od prvog dana, evo, kao što ste rekli, jeli, razgovarali smo upravo mi o tom, bio je cilj okupiti novu ekipu. Moj cilj je bio da moja želja je bila da to budu mladi momci koji još imaju motiva raditi, napredovati, slušati. Znači, ja dovoljno vjerujem u svoje trenerske sposobnosti da tražim igrače koji me žele slušati. Sve se obavilo iznad svih očekivanja. Znači, skupljena je kvalitativno bolja ekipa nego što iko mogu očekivati. Skupljena je ljudski i kvalitativno, što mi je posebno drago. Znači, stvarno su skupljeni momci i o tom je vođeno računa, nije to baš slučajno tako. Znači, momci su prva liga kao osobe, kao s njima je bilo uživanje, raditi, dijeliti svaki trenutak.
I radilo se od prvog dana dobro i normalno. Takav rad će uvijek na teren donijeti ovo što je donijelo. I dalje taj rezultat nije bio prioritet, ali je znači prebacio taj plan formiranja ekipe za proljeće da se udare temelji za dalje, da se vidi šta se tu može, da se napravi neki kostur. A evo, napravljen je kostur da se sa njim može šta hoće. Što dalje, momci neće da igraju ni ovo zadnje kolo u drugoj ligi federacije i što vi dalje mislite kako će se odviti ta situacija? Vi ste dobili otkaz, momci neće da igraju, na čemu će branitelj ostati? To pitanje sad treba uputiti upravi kluba. Što dalje, znači oni inače, ja sam cijelo ovo vrijeme dok sam radio u branitelju i prethodne tri godine i ovu godinu sada otvoreno se razilazio sa stavovima, planovima uprave. U biti, taj klub, nažalost, nema neke dugoročne ciljeve jasno postavljene. Luta se od danas do sutra, rješenja se donose preko koljena kao i ovaj put. I onda kad se napravi neki problem, onda se sva hvata za glavu. Ja iskreno ne mogu reći to dalje. Ja branitelju želim sve najbolje. To je moj klub u svakom pogledu. Ali nemam odgovor na pitanje. Znači, da se i nakon moj otkaz nije problem. Znači, ja sam nogometni trener. Trener kad sjeda na neku, kad sjeda na svoju stolicu, jeli, nije siguran hoće ostati jedno kolo ili sedam. Kod nas ovdje sigurno ne možeš ostati dvije godine. Jeli. Otkaz meni nije bio nikakav problem po meni. To je trebao biti samo jedan korak da se neke stvari poprave na bolje. Međutim, sve ovo što čujem i vidim da se dešava poslije, vuče stvari na gore. Znači, uopće ne vodi nekom zaokretu u razmišljanjima naše uprave, što je dugogodišnji problem toga kluba. Treba na kraju istaknuti da su vaši igrači ostali cijelo vrijeme zajedno i da nijedan od njih nije išao igrati utakmicu i da neće to ni uraditi u sljedećoj utakmici dok im se ne izvrše te obaveze. A čuo sam još da su oni stali svi uz vas kad ste vi dobili otkaz, da je to još jedan razlog zašto oni neće da igraju za HNK Branitelj. Pa da, sutra nakon mog otkaza održan je sastanak sa igračima gdje im je ponuđeno da se isplati. Znači, pojavio se taj neki famozni novac. Međutim, igrači su odbili igrat u znak protesta protiv otkaza koji je uručen meni. Sve to me je dirnulo, ne iznenadilo, jer ja sam s tim momcima od prvog dana tim, oni su sa mnom tim. Opet ponavljam, kvalitativno, izuzetno, visoka razina ekipe, to čak u nogometu nije lako ni srest. Šta dalje s njima? Znači, ja gdje god budem imao priliku, evo, prijatelje moje s kojim kontaktiram ovih dana, molim da te momke hvale, znači, prvenstveno prema njihovim nogometnim potencijalima i sposobnostima. A ja stojim iza svega ovog što za njih govorim kao ljudi, znači, kogod dovodio nešto u pitanje, pošto se ovih dana pokušavaju nametnuti neke druge stvari, slobodno neka se obrati meni, ja ih najbolje poznam i ja ću najbolje objasniti o kakvim ljudima se tu radi. Hvala vam na izdvojenom vremenu i želim vam stvarno mnogo sreće u nastavku, nadamo se, trenerske karijere. Hvala i vama i na ukazanoj prilici da predstavimo ovu stranu istine javnosti i hvala na lijepim željama. Čast mi je i zadovoljstvo večeras u studiju pozdraviti novog reprezentativca Hrvatske, igrača Slaven Belupa, Nikolu Katića. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, prvo da čestitam na debiju za hrvatsku reprezentaciju u pobjedi nad Meksikom od 2-1. Kakav je osjećaj bio debitirati? Pa osjećaj je nevjerovatan. Prvo zato jer je bio pun stadion i smo igrali protiv jedne dosta jake ekipe i naravno jer je u pitanju hrvatska reprezentacija. To za mene predstavlja neku najveću čast u karijeri nogometaša. Sretan sam jer sam uspio dobiti poziv, ja sam upisao prvi nastup i to će mi biti samo poticaj za daljnji rad. Evo, ušao si u igru u 83. minuti, dobio si nekih 10 minuta, čuvao igrača koji vrijede po 20-30 miliona, sigurno je to ipak veća razina nego što si navikao. Pa da, sigurno igrači poput Čičarita i poput Herere iz vrha svjetskog nogometa, ali nisam bio previše impresioniran, s obzirom da smo i mi u ekipi imali neke vrhunske igrače poput Jedvaja Čopa i golmana Kalinića. Tako da smo, oni su nam pomogli da se brzo adaptiramo i zajedno smo iznijeli, znači, tu utakmicu do kraja i upisali veliku pobjedu.
Ko te ovako od tvojih suigrača posebno iznenadio dobrom igrom? Igrač utakmice je bio Fran Tudor. Da, Fran Tudor je odigrao stvarno dobru utakmicu, ali Kalinić je obranio par zicera, može se reći i Nikola Vlašić koji je sigurno budućnost velika svjetskog nogometa. Je li te iznenadio poziv u reprezentaciju? Pa sigurno da jest, mislim. Bilo je neke indicije da bi mogao biti na nekom širem popisu, ali nisam nešto previše očekivao s obzirom da igram u Hrvatskoj ligi, znamo koji rejting ima naša reprezentacija, ali kad je došao poziv bio sam naravno iznenađen, ali pozitivno. Ja, mnogi su vas otpisivali prije ove utakmice, išite sa sastavom koji nije navikao igrati zajedno, ali ste vi pokazali jedinstvo i ostvarili veliku pobjedu. Pa da, sigurno prije utakmice u velikoj većini medija je ismijavana, ajmo reći, ova utakmica i ovaj susret sa Meksikom, ali mi smo pokazali da Hrvatska liga znači posjeduje dosta talenata u kombinaciji sa ovim iskusnim igračima iz inozemstva. Izbornik je posložio to i pokazali smo da možemo igrati sa najvećim. Uzevši u obzir da je ta reprezentacija Meksika u tom sastavu pobijedila našu najjaču ekipu na prvenstvu prije, ne znam, dvije godine. Kako su zadovoljan izbornikom Čačićem koji ostvari dobre rezultate iako ga mediji i mnogi nisu smatrali pravim rješenjem za hrvatsku reprezentaciju? Pa on je pokazao evo, samom ovom utakmicom kad je složio, znači od 16 igrača praktički iz HNL-a je složio selekciju koja je pobijedila jedan Meksiko. I mislim da je na dobrom putu da izbori plasman u Rusiju i da tamo ostvari dobar rezultat. Dobijao si pozive i u mladu reprezentaciju kod trenera Nedada Gračana. To je bilo prije neka 2-3 mjeseca. Kako je to bilo iskustvo? To je ona prva stepenica bila do ovog poziva za A reprezentaciju. Da, mlada reprezentacija. Igrali smo prijateljsku utakmicu sa Slovenijom. Pobijedili smo 3-0. Tu sam isto debitirao prvi put. I mislim da imamo isto i u mladoj reprezentaciji dosta talenata i sad nas očekuju kvalifikacije u 8. mjesecu i da imamo ekipu da možemo izboriti završnicu. Igrač si Slaven Belupa, privukao si pažnju mnogih medija, izborio si prvi sastav odmah kad si došao. Evo, kako si zadovoljan svojim igrama u HNL-u? Pa ovom sezonom sam izuzetno zadovoljan s obzirom da nije baš bilo bajno na početku. U početku znači sezone sam bio, ajmo reći, na nekoj klupi, na nekom raskrižu. Htio sam ići u drugu ligu na posudbu jer se nisam vidio tu jer je bilo igrača ispred mene. Ali može se reći da se preko noći sve okrenulo. I kad sam počeo igrati, više nisam ni prestao i izuzetno sam zadovoljan kako se sve to odvilo na kraju. Vašeg trenera Kopića mnogi stručnjaci hvale i on vam je možda i dao priliku na kraju. Pa da, dosta dobar mladi trener, dosta respektiran u Hrvatskoj, a i šire, tako da ima neku svoju filozofiju. Pokazao je da može od neke male ekipe stvoriti rezultat. Mislim da se razumijem, Slaven Belupa je mala ekipa u odnosu na Dinamo, Rijeku i Hajduk. On je pokazao kad je izbacio Rijeku u polufinalu kupa da ima znanje i da može dosta toga napraviti. Možda vaša pobjeda protiv Dinama je odlučila prvenstvo? Da, bili smo u nekoj seriji. Nismo imali pobjedu skoro 9 utakmica. I ajmo reći na neki način da smo se izmotivirali. Uvijek je motiv igrati protiv Dinama. Da, s obzirom da je tada cijela Hrvatska gledala prema Koprivnici, čekajući rezultat šta će biti, mislim da je moralo doći da nas se vrati. Ja smo u nekim utakmicama izgubili, a nismo zaslužili. Bili smo dosta bolji, tako da nas se vratilo u toj utakmici. Evo, završena je sezona. Je li klub na kraju zadovoljan ovom sezonom? Ipak ste bili daleko od ispadanja. Znamo da je Split ispao, da je Cibalija u doigravanju ipak zaostanak. Pa i nismo baš zadovoljni s obzirom da smo na polu sezone bili 5 i imali smo 7 bodova prednosti. Ali neke rezultati su nam pokvarili sve u drugom dijelu. Praktički, na primjer, utakmica protiv Splita u kojoj smo promašili 2 penala kući, izgubili smo i još neke utakmice kojima smo bili bolji, ali nismo uspjeli doći do bodova. Evo, nedavno je završen i kup Hrvatske. Rijeka je osvojila duplu krunu. Kako komentirate njihove igre koje su ipak razina iznad Dinama trenutno u ovom trenutku? Pa sigurno da je Rijeka zasluženo uzela duplu krunu, igraju najbolji nogomet. Ali Dinamo ima bolje individualce, ali Rijeka, Kek je to posložio na neki timski duh i zajedništvo je pobjedila nekako. Da se vratimo na početak vaše karijere, u rodnom Stocu ste započeli i bili ste tu do kadeta i juniora. Tako je, počeo sam pa s nekih 4-5 godina već. To je bilo ono, svi prijatelji su bili pa ajde idem i ja i zavolili smo nogomet.
I tu sam bio skoro do izlaznih kadeta. Kad sam počeo igrati za juniore, i onda se pojavio poziv od Neretvanca koji sam smatrao da je možda neka veća razina i prihvatio sam ga i otišao sam dalje. Kako ste se snašli dole? Pa dole sam došao na preporuku Ivana Mača, trenera juniora, koji mi je pomogao da što prije da se prilagodim toj novoj sredini. I na brzinu smo, ono, odmah sam ušao u seniore, tako da sam se snašao i nije bilo problema nikakvih. I tu sam upisao skoro dosta nastupa i za junior i za senior. Nakon toga ste otišli u Hajduk 2, ako se ne varam, na probu, ali tamo se niste najbolje proveli, ali na kraju krajeva možda i bolje za vas kad ste završili u NK Slaven Belup. Tako je, dobio sam poziv od Hajduka, to jest od B ekipe Hajduka, da dođem na probu. I tamo sam bio nekih mjesec dana i onda su oni odlučili da mi ponude da igram za junior, pošto sam već igrao za seniora Neretvanca, to sam odbio i vratio se nazad. Evo, možete li mi reći što radite dok ste na odmoru? Trenirate li sa svojim bivšim suigračima? Pa tu sam s prijateljima, družimo se, malo izlazimo sad dok imam vremena i naravno posjetim njihove treninge jer volim uvijek da smo zajedno kad se vratim. Koliko uopće imate vremena za odmor, kad se morate vratiti? Pa imam 2 tjedna. Moram se vratiti 12. na pripremu. Evo, vaša bivša ekipa, Hrvatski nogometni klub Stolac, ovog vikenda očekuje susret koji bi ih mogao odvesti u drugu ligu u skupini Jug. Kako vi gledate na njihovo trenutno stanje, odnosno stanje tvoje bivše ekipe? Pa mislim da su najbolja ekipa u ligi, da je to neophodno. Neki rezultati im se nisu posložili, ali mislim da bi trebali u ovom zadnjem kolu da se to riješi i da idu u veći rang, jer tamo zaslužuju, naravno. Evo, možete li mi reći, imate li nekih ponuda? Evo, sad ste novopečeni hrvatski reprezentativac, sigurno da i to mnogo znači. Pa dobio sam neki ponuda, to je klub je dobio neki ponuda, ali mislim da se nećemo ništa zalijetati. Meni je dobro u Slavenu, nemam ništa protiv da ostanem tamo i narednu godinu, ali ako dođe neka ponuda koja će zadovoljiti mene i klub, mislim da ćemo se lako dogovoriti. Hvala ti na gostovanju i želim ti mnogo sreće u nastavku karijere. Hvala vam. A mi, dragi gledatelji, nastavljamo s emisijom. U srijedu od 20 sati imali ste priliku pratiti uživo samo na našoj TV susret finala doigravanja košarkaškoj ligi Herceg Bosne između Studenta i Gruda. Pogledajmo izvještaj s ove utakmice i izjave nakon. Momčad Studenta u finalnoj seriji imala je prednost od 2-0. Pobjedom u trećem susretu osigurali bi nastup u Ligi 10 u sljedećoj sezoni. Studenti ulaze sjajno u utakmicu i ostvaruju lijepu prednost. Posebno je raspoložen bio Marković koji je zabijao, ali i razigravao svoje suigrače. Ipak, gosti se bude početkom druge četvrtine i dolaze u vodstvo. Početkom druge četvrtine trener domaći Kujundžić daje priliku mladom Mikoliću, koji je sa 13 uzastopnih poena okrenuo utakmicu na svoj mlin. Gosti ipak ponovno ulaze u seriju i s minimalnom prednošću od 38-39 odlaze na odmor. Gruđani početkom drugog poluvremena dolaze i do najveće prednosti od plus 8, ali ne zadržavaju je. Sjajnu blokadu vidjeli smo od Primorca, a tricom Gudića Student poravnava rezultat na kraju treće četvrtine na 57-57. U zadnjoj četvrtini ipak se vidjela razlika u kvaliteti između ovih momčadi. S nove dvije trice Mikulića Student odlazi na nedostižnih 72-61. A konačan rezultat glasio je 81-64. Pa jeste, cijela utakmica je bila nekako teška od prve minute do zadnje. Ako smo 2-3 puta vodili, imali po 10 razlika, oni su se vraćali. Cijelu utakmicu igrali zonu, bilo je teško, ali na kraju smo na neko to iskustvo, na neku volju, na neku želju prelomili i mislim da smo zasluženo pobjedili. A naravno, evo, pogotovo ova zadnja danas utakmica, igrali smo dosta u grču. Vidjeli smo to kroz prvo poluvrijeme kad smo se odlepljivali na 10 razlike, onda su oni nekim svojim polukontrama zabijali koša, mi smo tu upali u koncentraciji, ali evo, čitavu utakmicu smo držali, mislim, u svojim rukama, čitavu seriju, što pokazuje 3-0, da smo bolja ekipa i mislim da smo zasluženo osvojili naslov. Početka kad je počela liga glasili smo kao glavni favorita za osvajanje. Mislim da smo to pokazali kroz čitavu sezonu. Svi igramo protiv svih ekipa, nikog nismo podcjenjivali. Mislim da je zaslužen naslov. Najefikasniji kod domaćih bio je Ivo Mikulić sa 21 poenom, koliko je i kod gostiju postigao Tihomir Vranješ. Mislim da više nego zasluženo. Mislim da smo puno bolja ekipa od Gruda.
A najviše zasluga bi dao našem kapitenu Ivici Širiću i našem playmakeru Dejanu Markoviću koji su nas vodili kroz čitavu sezonu, koji su najzaslužniji za ovo sve, plus ti naš trener. Sigurno si ti dao obol toj pobjedi današnjoj, pogotovo u drugoj četvrtini i na početku četvrte kad su trebale trice, ušla su tvoje. To je, i mene je jednom krenulo, ali eto kažem, najzaslužniji s njih dvojica, pa onda ovo danas i nas ostale krenulo. Pehari medalje za osvojeno prvo mjesto košarkašima Studenta uručio je predsjednik Košarkaškog saveza Herceg Bosne Dalibor Miloš. Za vikend nas očekuje rukometno ludilo u dvorani na Bijelom brijegu. Domaćin Final Foura u rukometu je hrvatski muški rukometni klub Zrinski. Unatoč tome što školska dvorana ne pruža sve potrebne uvjete za vrhunski sportski spektakl, organizatori su učinili sve kako bi uvjeti u dvorani na Bijelom brijegu bili vrhunski. Očekuje nas jedna vatrena atmosfera sportska, naravno, malo toplije u dvorani nego što očekujemo. Pokušat ćemo jedno shvatiti maksimalno. Tehnički i organizacijski mi smo spremni. Spremni smo za jedan vrhunski događaj. Stojat ću iza svake svoje riječi koje će u ovom trenutku biti jako teške. Očekuje nas povijesni spektakl u gradu Mostaru. Po prvi put u dvoranu na Bijeli brijeg dovodimo LED panele koje će biti skoro negdje oko 50 metara. Tu smo pokazali jednu veliku organizacijsku sposobnost da nas medijski, da se sponzorski podržimo. Ova organizacija će iziskivati jako puno truda i materijalnih sredstava. Mi smo i za sad osigurali. Finale Kupa Bosne i Hercegovine po prvi put se održava u Mostaru. Zaista jedan veliki događaj koji će oko sebe okupiti toliko pažnje i zaista ti momci koji su to zaslužili, to i stvarno zaslužuju takvu pažnju i pozornost sviju nas i još više, još jednu bolju podršku i veću pomoć u svemu tome. To su zaista jedni mladi momci, naši mostarski momci. Potporu je dao i mostarski gradonačelnik koji je poručio kako će učiniti sve da se gosti ugodno osjećaju u gradu na Neretvi. Svakako da je čast velika da grad Mostar bude domaćin jednog velikog natjecanja i sigurno da sa svoje strane i Sportski savez i grad Mostara, nadam se i domaćin rukometni klub Zrinski, da će sa svoje strane učiniti sve da nam se gosti ugodno osjećaju u našem gradu, da to prođe u najboljem mogućem redu. Nadam se da će gledatelji doći u velikom broju i da će biti ambijent onaka kakav je priči da se održi finale rukometno Bosne i Hercegovine. Utakmice poluzavršnice rukometnog kupa na rasporedu su u subotu 3. lipnja. Od 17 sati sastaju se Zrinski i Borac, a u 19 sati Zviđač i Maglaj. Finalni susret igra se u nedjelju u 20 sati. Sportski savez grada Mostara svake godine organizira sportska natjecanja za osnovne i srednje škole. Ove godine najuspješnija srednja škola je gimnazija Fra Grge Martića koju smo posjetili. Gimnazija Fra Grge Martića proglašena je najboljom na dodjeli koja je upriličena u velikoj dvorani zgrade federalnih institucija u Mostaru. Titulom najuspješnijeg učenika okitio se Dane Jelavić, a za najuspješniju učenicu proglašena je Iva Vučić. Ovo sigurno puno znači, poticaj za daljnji rad i uspjeh. Bio sam prvi u krosu i te u atletici sam zauzeo 3. mjesto na 400 metara, te prvo mjesto u štafeti 4 puta 100 metara. Natjecala se na atletici, na disciplinama 400 metara, 800 metara i bacanje kugle. Bila sam prva i na krosu sam isto bila prva, te na ovim timskim sportovima. Znači, najveća zasluga ide našim profesorima, predmetnim Mariju Goluži i Lazaru Ragužu. Također ide i našoj ravnateljici koja se to poduprala. Učenici ističu veliku zaslugu svojih profesora, a to su Mario Goluža i Lazar Raguž, koji su proglašeni i najuspješniji profesori. Naglasio bih znači cure koje su fenomenalne, 7 godina zaredom osvajaju prvo mjesto u košarci, muška košarka također drugo mjesto, rukomet ženski 3. mjesto, nogomet ženski 1. mjesto, šah 1. mjesto. Fizičke aktivnosti učenici održavaju u jednoj od učionica, a kad je lijepo vrijeme mogu izaći na igralište ispred škole. Iako ostvaruju sjajne rezultate u košarci, u dvorištu nemaju ni koš na kojem bi mogli igrati. Ja bih se prvenstveno zahvalio ljudima iz košarkaškog kluba Zrinski, jer ja mislim da je to najveći obol u ovome imaju oni, jer rade s djecom individualne treninge, grupne treninge i sve ostalo.
i mislim da tu je moj udio najmanji. Evo vidite, nemamo koševa, nažalost, ja ne znam čija je to krivica, naše škole nije. Osim učenicima koji su se natjecali i predstavljali svoju školu, mogu se pohvaliti i onima koji ostvaruju sjajne rezultate u drugim sportovima, ali i onima koji se u sport natječu i u drugim predmetima. Ove godine sam dosta dobra bila u matematici, znači osvojila sam prvo mjesto na županijskom natjecanju i osim toga, znači za školu sam sa svojim suigračicama osvojila prvo mjesto u ženskoj košarci. Višestruka viceprvakinja Bosne i Hercegovine u disciplinama ležnog i delfin stila i članica sam reprezentacije Bosne i Hercegovine. Po ovu školu definitivno idu najbolji sportaši u ovom gradu. I vrlo smo ponosni. A ponosna na svoje učenike je i ravnateljica koja ulaže ogroman trud kako bi se uvjeti za rad u školi podigli na veću razinu. Meni je zaista zadovoljstvo biti ravnatelj ove škole. Mi smo reprezentativna škola. Pokazali smo se kao škola najbolja u uspjehu i vladanju. A evo i postigli smo najbolje rezultate u športu. I zaista sam sretna i ponosna na moje učenike i na moje profesore koji rade u ovoj školi. Hvala lijepa. Uvjerili smo se da osim sjajnih učenika gimnaziju Fra Grge Martića pohađaju i dobri sportaši, kojima želimo i budućnost i mnogo uspjeha. Bilo bi to sve za večeras, dragi gledatelji. Naravno, gledajte nas idućeg petka u 19:30. Do tada, lijep pozdrav!